Ovi trokuti su zaista savršenog okusa. Ne upiju niti malo masnoće, a ne ide ni previše šećera. Zaista idealan omjer, a što je najvažnije, ovi trokuti su baš pristupačan i za svačiji džep, sa sastojcima koje uvijek imate kod kuće. Ja sam napravio čak 100 komada trokuta za dane kruha, a obzirom da imam 3 djece, naprosto sam morao napraviti ovu količinu, za 3 razreda i zbornicu. Velika je prednost što sam recept prilagodio na način da baš sve sastojke možete prepoloviti i pripremiti dvostruko manju količinu. Na primjer, ako sam stavio 2 kg brašna, vi stavite 1, ako sam stavio 2 kvasca, vi stavite 1. 9 decilitara mlijeka ugrijati da bude mlako, nikako ne smije biti vruće. Ugasiti, pa dodati 250 g maslaca. Otopiti i dodati samo 100 g šećera. Ako bi dodali više šećera, trokuti će na kraju pečenja previše potamniti i eventualno iznutra biti prijesni. 2 veća svježa kvasca, znači velike kocke, 2 puta 42 g. Ostaviti da tako stoji 15 minuta. Sveukupno 2 kg brašna. Ja sam se odlučio staviti pola glatko, a pola oštro i nisam pogriješio. Vi možete i samo glatko, ali preporučujem da stavite sve baš kao i ja u video receptu. Korica jednog limuna, 30 g soli. Nakon 15 minuta šest većih jaja. Pet velikih punih jušnih žlica ruma. Alkohol će ispariti i izgubiti se u velikoj količini, ali umjesto njega možete dodati istu količinu mlijeka, svejedno neće upiti ulje, pojasnio sam u pisanom receptu ispod videa. Sada dolazi na red u stvari najteži dio u pripremi. Iskreno, nije baš lako dobro isklopati ili iskutlati, a negdje se kaže zakuhati tijesto, ali bitno da se još uvijek razumijemo. Ako ste se možda odlučili prepoloviti baš sve sastojke kako bi dobili 50 komada, onda i neće biti pretjerano teško. Trebati će vam sigurno 15 minuta. Ostaviti prvo pola sata da se udvostruči. Istresti na stol i promjesiti. Tijesto mora biti malo ljepljivo, ali nemojte dodavati još brašna jer se na kraju neće iznutra dobro ispeći. Trokuti neće biti mekani i izdašni, puni prozračnih rupica. Nemojte čak brašniti niti posudu, neće se zalijepiti za podlogu, budite bez brige. Ostaviti pokriveno da se opet diže samo pola sata, kako bi se tijesto udvostručilo. Promjesiti i razvaljati uz dodatak vrlo malo brašna. Morate pokušati oblikovati kocku, odnosno pravokutnik debljine svega 1 cm. Trokute sada razmaknuti kako se ne bi zalijepili jedan za drugoga za vrijeme dizanja. Pokriti na 10-15 minuta.
Sada trokute okrenuti na suprotnu stranu. Ako ćete se eventualno zbuniti i nećete znati da li ste neki trokut okrenuli ili ne, vodite računa da je okrenuti trokut vlažan površinski, a onaj koji nije je površinski osušen. Čisto kao savjet ako vam zatreba. Ponovo pokriti na 10-15 minuta. Za to vrijeme zagrijati ulje. Podesiti srednje jaku vatru. Pripazite, ne smije ulje biti prevruće jer će se trokuti prebrzo ispeći izvana, a možda prijesni iznutra. Napravite provjeru sa kuhačom. Oko nje ne smije biti jako puno mjehurića. Sada trokute okrenuti i tako ih pržiti na toj strani kako ste ih okrenuli. Prvo pržiti 2 minute poklopljeno s jedne strane, pa minutu i pol s druge strane bez poklopca. Odložiti na salvetu koja će površinski pokupiti ulje, a unutra u tijestu ga i onako nema, budite bez brige. Šećer u prahu. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video. Ali i odlični savjeti za slične vezane recepte koje ste možda propustili, a volio bih da ih probate.